krećemo s pitanjima. A gospodine ministre, za vas je prvo pitanje koje je vrlo aktualno. To je pravilnik, znači novi pravilnik o izmjenama i dopunama pravilnika o specijalističkom usavršavanju doktora medicine. Možete li mi konkretno reći, vi ste taj pravilnik donijeli, onda su iz Hrvatske udruge poslodavaca u zdravstvu, rekli će to naštetiti zdravstvenim ustanovama, donijeti velike dugove malim bolnicama, onda se Hrvatska liječnička komora tome usprotivila, vi ste onda najavili izmjene, da bi na kraju stavili naputak da zdravstvene ustanove ipak primjenjuju taj pravilnik. Što je konkretno sad, kakva je situacija na terenu u praksi? Veće od onoga što bi bilo ikako pripremljeno. Pri tome smo htjeli voditi računa naravno i o tome kako ćete zaštititi hrvatski zdravstveni sustav da on bude opstojan. I donesen je pravilnik koji ja moram priznati, evo sad ovdje pred ovim auditorijem, nije bio u potpunosti onako kako smo se dogovarali i kako se ne očekivao da će biti i da će imati i da smo našli kad je to završeno, da ima određenih nedorečenosti u pravilniku. Mi naravno moramo donijeti pravilnik za obiteljsku medicinu, moramo sustav i ja sam evo najavio da mi planiramo zapravo to sve skupa uskladiti na način da pri tome svakako će biti zadovoljni i liječnici i ustanove u kojima će oni moći, kojima će raditi da bi naš zdravstveni sustav bio liječ. Hvala gospodine Nakić, evo dok vi to govorite iza vas se vrte brojka do kojih smo došli da su prema novom pravilniku pomeđeno je samo 26 ustanova koje je ponudilo nove ugovore liječnicima, a njih 66 je to odbilo učiniti. Ili bi to komentirali neko drugi, može li uopće komentirati ovu problematiku? Dakle, mi smo komentirali ovako, upravo što ste rekli, naputak koji je posebno ustanovno, znači dok je ovaj pravilnik na snazi, on je važeći i njega pravilnik. Što ćemo s ovima, evo gospodine Nakić, što ćemo s ovima koja...